sloboda? Šta je sloboda? Ja ti mogu to samo objasniti iz moga ugla šta je sloboda. Šta sam ja za sebe naučio šta je za mene sloboda. I mogu ti reći, tu imaju različite faktore za slobodu. Da se ti stvarno slobodno osjećaš. I jedan veliki, veliki faktor je taj, što je teško, teško biti slobodan, je taj faktor u našem kapitalističkom sistemu, materializam. Materializam i puno stvari oko nas daju nam osjećaj da nismo slobodni, da smo kao rob. Ok? Oni nam daju osjećaj kao nešto teško da nosimo. Kad imaš ti dosta stvari oko sebe, materijala, onda stvarno moraš misliti kako da ti drugi ljudi to ne ukradu. Ako imaš auta, 3 auta na kredit, moraš stalno misliti kako ja mogu kao rob ovaj kredit otplatiti. Neš se nikad slobodan osjećati, 100%. Ali što manje stvari imaš oko sebe i reduciraš na ono minimalno što ti treba za život, onda ćeš vidjeti kako se osjećaš bolje i bolje, ok? To je sloboda kad imaš u kontroli ono oko sebe, šta imaš. Da znaš šta imaš. I kako sam ja došao do tog osjećaja da se osjećam slobodan, materijalno je da sam vidio, ok, šta sam ja nakupio u ovim godinama sve? I gledao sam stvarno, korak po korak. Koji imam hlače, imam t-shirts, jakne, bume, ovo, ono, tehničke neke stvari, tamo malo. I jedan dio sam poklonio drugima, jedan dio sam prodao drugima. I toliko sam minimirao sve da imam još samo one stvari koje imaju smisla za mene. Nemam više 30 cipela, nego imam 2. Dok mi se ne pude. Da nove kupi. Znači, imam puno manje stvari koje onda kombiniram ovako za sebe i osjećam se slobodniji sa manje stvari. Ok? To je ta jedna sloboda koja je materijalna u mojim očima. I onda možeš, i onda ćeš vidjeti kad imaš manje stvari, manje troškova i više onda zarađuješ, onda ćeš vidjeti da se slobodniji i slobodniji osjećaš, jer one pare što onda dobivaš možeš onda uštediti na jedan način ili investirati u nekretnine, investirati u neke pametne stvari, biznes neki, da zarađuješ para kroz to. Ali to možemo u drugom videu pričati u šta sve možeš investirati. Vidjet ćeš onda, bit ćeš sa materijalno, manje materijalno stvari slobodniji u glavi. Onda, oslobodi se ljudi. To je taj drugi veliki faktor za slobodu. Oslobodi se ljudi oko sebe koji te nerviraju, koji su negativni, koji samo kukaju, koji ništa u svom životu ne rade osim biti negativni. Taki ljudi imamo oko sebe dosta. Bitno je da ti osloboriš ti ljudi. I da nove ljude u svoj život integriraš, koji su pozitivni, koji ti daju dobar osjećaj. Okay. To je bitno. To je bitno. Ja sam tako oslobodio se dosta ljudi, nema više kontakta s njima. Bolje se osjećam, puno bolje se osjećam. Imam sada sa pozitivnim ljudima kontakt, ljudi kojim ja mogu pomoći, koji meni mogu pomoći. I to je to. Slobodi se negativni ljudi. Onda, sljedeći faktor za mene za slobodu je financijska ta sloboda. Financijska sloboda
da ne moraš svaki mjesec misliti se o, kako ću ja ovaj mjesec preživjeti, kako ću ovo uspjeti i tako dalje. Nego, da imaš prihode koji su veći od tog, od tih troškova koji imaš. I to možeš sa poslom uspjeti, sa poslom ili kod sebe, dobro, kod naše, u našoj zemlji je teško doći do te financijske slobode, znam i ja. Ali recimo, eto, dođeš u Njemačku, imaš zolidan posao u Njemačkoj, onda ćeš imat, ja, i nemaš puno troškova, ne uvališ se odmah neke kredite da se prsiš s nekim autom tamo vamo, nego te pare inteligentno, inteligentno koordiniraš. Onda imaš prihod, imaš više prihoda, radiš, imaš onda i ne uzmeš neki veliki stan, nego malo nešto manje, imaš manje troškova i možeš štediti fino, možeš i sebi otići nekad u restoran, nešto pojest, možeš izaći vani, možeš otići negdje na putovanje, tako dalje. Znači, ta financijska sloboda možeš uspjeti u poslu, ili možeš uspjeti kao poduzetnik. Imaš ideju jednu, imaš neki servis, produkt s kojim hoćeš drugim ljudima pomoći, koji hoćeš prodati i tako dalje. I s time onda možeš doći do financijske slobode. Kreniješ svoj biznes, prodaješ stvari, marketing, dobar, ima tu dosta faktora, to će previše dug biti ovaj video ako o tome počnemo pričat. Ali eto, šta je prednost kad imaš jedan biznes, evo to ja vidim iz svoga ugla, zadnjih 10 godina bio sam i u poziciji kao posloprimac, bio sam u firmi, radio sam ovdje, imao sam svoj tim u firmi i to je okej bilo, imao sam i svoje pare, tu zaradio sam nešto, mogao sam uštediti i tako dalje. I onda sam krenuo sa svojom firmom. Ono, otkazao sam posao koji je siguran bio, krenuo sam sa svojom firmom. I krenuo sam nuditi ljudima ono što sam naučio, digitalnu uslugu, znači online marketing, kako možemo u online marketingu nešto uspjeti, kako možemo prodati nešto više za tog klijenta. Kako? I onda sam to integrirao, online marketing, web development, znači stranice, web stranice, nudimo i tako dalje. I to sada imam ja tu slobodu da mogu odlučiti, ok, ovaj tjedan ako manje radim, ok, možda će i manje nešto biti, ovaj tjedan ako više radim, više ću i prihoda imati. Projekte više, akvirirati neke nove klijente, projekte, tako, to je, ja sam u kontroli, ok? To je ta sloboda, ja mogu kontrolirati koliko će doći prihoda i da se mogu potruditi. Kod posla je većinom tako, kao posloprimac, možeš i zaraditi pare, ok? Ali se više i više trudiš, nemaš odmah taj efekt, nego možda poslije nekog vremena imaš taj efekt da više zarađuješ. To isto okej, imaš mirniji život valjda kao poduzetnika. Kao poduzetnik imaš riziko veći, ali imaš šancu veću da ćeš više zaraditi. E, dobro, ja sam još mlad, imam energiju i to, ali to je meni sloboda. Znači ja mogu slobodno, ja mogu odspavati, mogu spavati koliko hoću, mogu odlučiti gdje ću raditi, kad ću raditi, s kim ću raditi, to je veliki faktor slobode. I to sam samo mogao uspjeti sa svojim biznesom. Ali možeš to i u poslu uspjeti ako imaš dobrog poslodavca. To možeš i ti u poslu uspjeti ako imaš te mogućnosti, slobodu u svom poslu da radiš kako ti misliš da je dobro i ako se dobro razumiješ ovako sa poslodavcom. To nije stalno tako, ali ima ta mogućnost da je poslodavac dobar i fair. Eto, ja mislim da sam dobar poslodavac, a ako misli neko drugačije, od moga tima, nek mi kaže. Jer je to isto bitno da se priča transparentno o tome, jesli
ti, šta ti se sviđa, šta se ne sviđa. I to je sloboda jedna, faktor slobode u mojim očima, da pričaš, da možeš pričati slobodno i reći svoje misli, da te niko neće baciti u zatvor. Tako. To je isto velika sloboda. Znači, da imaš tu mogućnost slobodno pričati i reći šta misliš. Okay? To je velika, veliki faktor slobode. E, sad smo te faktore prešli, da vidimo. Imali smo faktor slobode materijal, znači što manje stvari ima, slobodnije ćeš osjećati. Faktor sa ljudima oko sebe, oslobodi se drugih ljudi, onda ćeš sam svoju dušu osloboditi. Onda ćeš vidjeti, korak u korak. Aha, još jedna stvar. Faktor slobode. Ako ti više naučiš kroz knjige, YouTube klipove, seminare itd. Ako više naučiš za svoj život, slobodnije ćeš se osjećat, jer onda ćeš moći slobodno odlučiti i bolje odlučiti. Bićeš mirniji jer znaš nešto. Naučio si nešto i možeš to integrirati u svoj život. Mi se osjećamo, kada osjećamo stres? Kada mi osjećamo stres? Mi osjećamo stres kad nešto ne znamo, kad nismo pripremljeni. Onda osjećamo stres. Ali ako smo pripremljeni i znamo šta će doći, mi znamo alternativu neku, mi znamo kako da budemo i bolje se osjećamo, kako da reagujemo na neke situacije, onda ćeš se slobodnije osjećati. Jer kroz knjige možeš to sve naučiti. Sve naučiti. Eto, to su ti faktori u mojim očima za slobodu. Šta je sloboda? I ako si ti financijski slobodan, od ljudi se oslobodio koji su negativni, od misli oslobodio koji su negativni, materijalna sloboda, da ne moraš misliti toliko stvari, slobodan u svojim odlukama, u tome što govoriš, onda si došao do pravi slobode. Da nisi ovisan o drugim ljudima, nego o tebi. Biće ti život dobar onda, bit ćeš slobodan, osjećaš se dobro. I na tom putu ti želim stvarno sve, od srca sve najbolje, da dođeš do te slobode koje si ti, da sam je zamislio. I sada bi me zanimalo to da piši dole u komentarima šta je za tebe sloboda. Kada se ti osjećaš slobodan u svom životu? Okay. Kada se ti osjećaš slobodan u svom životu? Jel se stalno osjećaš dobro i slobodan? Ili se nekako osjećaš zarobljen? Da se gušiš? Napiši mi to u komentarima, zanimalo me, stvarno me zanimalo. I sada želim lijep dan, puno energije.